imaš Dado sreće što sam ti ja prijatelj. Ja sam i najsretniji što ste vi meni prijatelji. Tako da... Da, ne vidim. Što se ona mrda tako? Tako da, pa kamera. Kamera? Cool. Evo, nemamo muziku. Da zabilježimo radosne trenutke. Tako. Ništa ne vidim rakiju. Dobrodošli u Mađaro. Mađaro. Kava. Evo Mađaro. Hvala. Kakva je to kava? Kava s mlijekom. Espresso sa mlijekom, ali smo mazali ove male pa. Kava s mlijekom, za dodat nemaš čobe, još mlijeko. Vikenda, to je bio prošli i pretprošli tjedan u Beču. Inače svake godine, to sad nema veze sa ovom godinom. Otići ćemo tamo naravno gdje je onaj najveći sajam, tu ćete dobiti slobodno i onda imate dovoljno vremena da se vratite, da obiđete. Znači otprilike će u galeriju, zavisi jer za neke galerije ili muzeje treba nekoliko sati, to baš nije preporučljivo, ali za neke možete ipak u kraćem vremenskom periodu vidjeti i obići. Evo, za ovaj početak toliko, a onda ćemo naravno kasnije još nešto malo pričati. Ja ću malo prošetati autobusom da vidim kakva je situacija, što ima, ako imate još kakvih pitanja, evo slobodno možete postaviti. Hvala. Bogatstvo koje kralj u tom trenutku. Znači dio današnje Austrije, Poljske, Mađarske, Slovačke i Ukrajine, to je bilo sve pod njegovom vlašću. They're bigs and they're completely like chill. Cold. Take a chai? No. Ito na. Honey, like a teaspoon a day is very good. Doći ovdje u Bratislavu, vidjet ćete ovako neke detalje koje danas naravno niste mogli. Inače, od ovog dvorca, ponovit ću, gore, kroz do ovog mjesta gdje ćemo mi sada izaći,
Imate ovdje obratitelj, luk i imate ono pojedini Zlato su mu glavu skinuli. A kad smo kod Slovakinja, ima tu onih malo starih poput mene. Tego nam zasłuży. Tak. A potem będziemy się podające, ale chcę coś Nie wychodzi tam na nie mają. Solo ten night first. Twoja. No to jaka Palačinky, jo. Ty to. Fatto me ne gledi. Batman.